Jesi razgovarao sa predsjednikom Vicom? Jesam. Kako se čini taj momak? Ja ne znam što drugo da kažem. On je njemu 33 godine, valjda. Dečko ima, sam ga jednom vidio u životu. 33 godine ima... Ipak je to moj predsjednik, neću ga zvati momkom. Ja ću ga nazvati momčićem, jer mi mu možemo biti, ja mogu biti otac. Mlad momak, vrlo ambiciozan, vrlo konkretan i korektan. Jesi mogu osjetiti nešto kod njega što nije u redu? Ne. Nisi ništa vidio. Treba pitati igrače koji su duže vremena proveli sa njim. Nema ni jedan da kaže bilo šta loše. Ja od mom kontaktu sa njim, čovjek ili momak, pošto je stvarno mlad, ima izuzetnu motivaciju i želju da Bosna i Hercegovina ode na evropsko prvenstvo. I on sve radi najbolje. Ja mislim da imamo isto jedan problem generalno u državi, nepovjerenja prema svemu. Jedni prema drugim. Fudbal nam je nekako još uvijek kanta za ispraživanje nekih emocija, a voli se reprezentacija. Voli se reprezentacija, jes. Ali ja do sad nisam pročitao da je Vico kao predsjednik imao problem sa bilo kojim igračem, sa bilo kojim trenerom